Evo, danas smo u raspravi o programu vlade ponovili naš zahtjev prema mandataru, vrlo vjerojatno naravno budućem premijeru Plenkoviću, da da garancije da se izjave Domovinskog pokreta oko toga da su spremni ići i u privatizaciju HEP-a, odnosno dijela HEP-a, neće obistiniti i da neće doći do takve privatizacije. Dobili smo danas odgovor premijera da je spreman to garantirati. U tom smislu, mi naravno, s obzirom da nismo skloni HDZ-u vjerovati na riječ, uputit ćemo uz točku glasanja o budućoj vladi zaključak kojim se vlada i predsjednik vlade obvezuju da u narednom mandatu, dakle do kraja mandata, neće doći do privatizacije bilo HEP-a, bilo koje druge državne tvrtke koja je u energetskom sektoru. Obrazlažemo to naravno važnošću imanja takvih poluga upravljanja energetskim sustavom, ali isto tako postizanja energetske samodostatnosti i upravljanjem zelenom transformacijom energetskog sektora. Zašto smo krenuli odmah u tom smjeru? Iz razloga što su već tokom kampanje određeni zastupnici Domovinskog pokreta govorili o toj mogućnosti privatizacije 20% HEP-a, iz razloga što gospodin Radić to jučer nije demantirao u dnevniku HRT-a kada ga se izravno to pitalo, i iz razloga što je danas zastupnik Čabaja, koji je danas sa mnom bio također u jednoj emisiji ujutro, ostavio to kao otvorenu mogućnost, dakle da se ide u privatizaciju dijela HEP-a. Ovo je naš prvi korak u obrani energetskog sustava od posezanja imovinskog pokreta za dijelovima tog sustava. Nije jedini, imat ćemo i zakonodavne inicijative, vrlo vjerojatno već sljedeći tjedan. I naravno, ako bi ipak usprkos svemu vidjeli da se ide u smjeru privatizacije, naravno da ćemo osim institucionalnih i parlamentarnih mehanizama biti spremni iskoristiti i apsolutno sve one mehanizme koje imamo na raspolaganju unutar Ustava i zakona.